Polako izgovarajte riječi u svom srcu, brate i sestro, Oče, ljubim te. Oče, ljubim te. Sine, ljubim te. Sine, ljubim te. Duše sveti, ljubim te. Duše sveti, ljubim te. Presveto Trojstvo, ljubim te. Obo Tvoj susret, Isuse, Tebi se, Gospodine, klanjam. I zahvaljujem što si došao u moje srce. Reci to sada Isusu. Hvala ti, Isus. Hvala ti za tvoju žrtvu, za svetu misu. Hvala ti, Isuse. Usredotoči se potpuno na Isusa. Gledaj ga. Gledaj kako On tebe gleda. Sada gledaš Isusa. Isuse, ostani sa mnom zauvijek. Reci to Isusu. Ostani sa mnom zauvijek. To je tvoje obećanje. Ostani u mojoj kući. Ostani u mojoj obitelji. Ostani s mojim mužem. Ostani sa mojom ženom. Sa mojom djecom. Proslavi se Isuse večeras. Kad budem se vraćao kući, proslavi se Isuse večeras po svim ulicama grada Šibenika kroz koje ćemo proći, noseći tebe. Proslavi se Isuse. Isuse, moje srce kuca za tebe. Svaki otkucaj jest za tebe. Ljubim te. U meni je tako velika čežnja da predam svoje srce tebi, potpuno tebi. Brate i sestro, i pozivam te da u ovom trenutku predaš Isusu potpuno svoje srce. Da štuješ Isusa u svom srcu, da shvatiš da si klanjatelj u duhu i istini. Evo Isuse, tebi predajem svoje srce, jer je u meni čežnja da budem s tobom i da te štujem. I želim te proslaviti pjesmom.
sve želiš ući u moje srce i ulaziš i živiš u mom srcu. Večeras molim te, napravi u mom srcu reda. Kao što si učinio u hramu, tako sada učinio u mom srcu. Reci to sada Isusu, reci mu to u tišini svoga srca. Isuse, pospremaj u mom srcu, daj svoju milost, uđi potpuno. Uđi Isuse. Isuse, ti si djelovao u duhu proroka Ilije. Večeras želim da uđeš u moje srce i napraviš reda u mom srcu, kao što je prorok Ilija napravio reda na brdu Karmel s prorocima Baala. Isuse, samo tvoja krv, samo tvoje tijelo, samo ti sam možeš preobraziti moje srce. Prorok Ilija je stavio na žrtvenik junca, napravio je jarak širok za dvije mjere pšenice. U jarak napustio vode, pustio vodu, zalio vodom. Stavio ispod žrtvenika drva. Isuse, kako me to podsjeća na tebe? Isuse, kako me to podsjeća na tvoj sveti križ po kojem sam spašen? I kada je Ilija molio, tada je sišao oganj s neba. Kako me to podsjeća na djelovanje Duha Svetoga? I oganj je zapalio junca, meso, živo meso. Isuse, kako me to podsjeća na Golgotu, kako me podsjeća na tvoju žrtvu, na tvoju večernju žrtvu o 9:00. Danas tebe gledam, utkano je tvoje tijelo upravo od pšenice. Divim se tebi, Isuse, i tebi se klanjam. Večeras dogodilo se isto. Duh Sveti svojim ognjem zapalio je tvoje tijelo i ti večeras iznova prinio si žrtvu večernicu za moje grijehe. Zato te, Isuse, večeras molim, zapovjedi svim demonima koji su u meni, koji me napadaju i tlače, svakom zlu, svim demonima koji su u mojem okruženju, da napuste moju obitelj, da napuste moju kuću. Zavabi Isusu, brate i sestra, u tvome srcu. Isuse, večeras po tvojoj žrtvi, prinosnici, neka nestane svako zlo, jer ti si na strani siromaha, ti vidiš moje suze i moju slabost, ti vidiš moju čežnju za tobom. Večeras neka siđe sila odozgor, sila tvoga duha,
i uništi svako zlo oko mene i u meni. Neka nestane 450 proroka Bala, svećenika Bala i svećenice Bala, koji me žele odvući od tebe i od vječne radosti. Mikajahu, koji je ko Bog. Zato te, Isuse, večeras želim ponijeti sa sobom, koji to činim svaki put kad dođem na svetu misu, i prenijeti ovim gradom. Zapali ovaj grad, zapali ovu četvrt svojim duhom. Ljubim te, Isuse. Vječni Oče, tebi se klanjam. Duše sveti, ispuni me. Duše sveti, povedi moju molitvu da uvijek bude iskrena i od srca. Gospodine, sam si rekao po psalmistu da ćeš moje suze sakriti u tobolcu, to znači u tvome srcu. Jer ti si na strani siromaha i jadnika koji će donijeti plod u svoje vrijeme. Hvala ti, Isuse. Uđi sad, brati i sestru, zahvalivanjem. Hvala ti, Gospodine Isuse. Slava ti, Isuse, za tvoju smrt. Hvala ti za tvoju žrtvu. Za tvoj ispeti križ. Za tvoje božanstvo i čovještvo. Hvala ti što me oslobađaš. Moj Isuse. Jehošuah, Bog spašava. Spasi me, otkupi me, Emanuelu.
Večeras molim te za braću i sestre koje muči spomen prošlosti. Demon prošlosti, demon koji stalno vrti film u glavi, što bi bilo da je bilo. Nisam trebao ono, nisam trebao ovo. A da sam napravio onako, ne bi bilo ovako. Zato je sad tako kako jest. Gospodine, molim te iz svoga Duha Svetoga na braću i sestre koje su večeras odrekli da će živjeti u toj nerealnosti. Koji su se odrekli živjeti u toj rečenici, s tom rečenicom. Koji žele skrenuti potpunu pozornost na tebe, Isuse, koji si jedini gospodin. Janje dostojno. Janje zaklano. Janje koje oslobađa, janje koje jedino može otvoriti knjigu života. Sedam pečati. Isuse, siđi sa svojom snagom, milošću. Predajem ti braću i sestre koje trpe zbog toga. Zbog različitih ružnih iskustava njihova života. Zbog prošlosti događaja. Zbog različitih teških situacija, životnih, obiteljskih situacija. Osobito molim te za obitelji, Isuse. Spasi svaku obitelj. Da prestanu prigovaranja iz prošlosti. Da prestane usporedba. Da prestane usporedba s drugima. Isuse, izli svoju ljubav večeras na svoju obitelj ovdje okupljeno ovo, oko ovog oltara. Oko tebe, Isuse. Za braću i sestre koje nose u sebi posljedice različitih poteškoća, prometnih nesreća, toga svega što je uništilo potpuno njihove živote, ratnog stanja, bolesti i bolesti drugih, samoubojstava najbližih. Molim te, Gospodine, izli svoju milost, svoju snagu. Oslobodi od tereta sve ona ramena koji više ne mogu nositi košare
Tvoje prisutnosti Isuse i radosti, kako kaže psalmist. Oslobodi od tereta, umorni su Tvoje radnice Isuse. Dan je na izmaku. Isuse, posili Tvoga duha, jer sam si rekao da što god učini, molit ćemo u Tvoje ime, Ti ćeš učiniti. A molimo Oca u Tvoje ime da večeras oslobodiš braću i sestre koji te mole za dar oslobođenja, potpune slobode. Dođi sa darom oprosta, jer bez oprosta ne možemo se osloboditi. Opraštam. Hvala Ti, Isuse. Slava Ti, Isuse. Oslobađa, Gospodine, braću i sestre, zbog griješne prošlosti, koji god to bio grijeh, samo Ti znaš i ta osoba zna. Oslobodi, Isuse. Dozvoli da svaka osoba koja trpi zbog toga može večeras sama sebi oprostiti. Ovo nije kraj. Ovo je tek početak susreta s Tobom. Istinitog susreta s Tvojom milošću, s Tvojom ljubavlju. Duše sveti, zapuši svih strana svijeta. Donesi oslobođenje koje je došlo po smrti i uskrsnuću Isusa Krista, po njegovom uzašašću. Hvala Ti, Isuse. Slava Ti, Isuse. Uđi, brate i sestra, sada u zahvalivanje. Hvala Ti, Gospodine Isuse. Blagoslivam Tvoje sveto ime, ime nad svakim imenom. Hvala Ti, Isuse. Hvala Ti što skidaš s mene prošlost koja me opterećuje. Želim Te proslaviti pjesmom, Isuse. Thank you.
molimo se od Gospodina za blagoslov nakon blagoslova odmah ćemo pjevati slavljeničku pjesmu i tako ćemo se razići ovim našim gradom župom koja se evo, priprema za slavlje Svetog Antona Padovanskog. Oče naš, koji si na nebesu, sveti sve ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kruh naš svaki. Divnoj dakle ve, tajni ovom, klanjajmo se smjerno smiji. Stari zakon žrtvi novoj, nek se sada ukloni. Duši čovjekovo, nek spoznanje dopuni. Bogu Otcu, Bogu Sinu, hvala s pjesmom radosnovo. Častimo ih dušom svojom, k Duhu Svetom nek se vinu, glasi s dikohom jednako. Kruh s neba dao si nima. Pomolimo se. Bože, Ti si nam ostavio u ovom tajnstvu, sakramentu, uspomenu muke i smrti i uskrsnuća Tvoga Sina. Daj da se koristimo ovim sakramentom tako da postignemo radost neba koji živiš i kraljuješ Bog po sve vijeke vjekova.
Nitko nije kao ti, jer veliki si.